Obnova društvenog doma u Konjšćanima, koja je obuhvatila uređenje interijera, provodila se kroz 3 faze, a posljednja je završena prije nekoliko dana. Nakon odrađenih sanitarnih čvorova, nakon uređene sale, odnosno sobe za sastanke i nakon ugrađene stolarije, ovo završni radovi su podrazumijevali dakle uređenje stropa sa novom LED rasvjetom. Čak smo prema natječaju iz europskih fondova za pristupne točke Wi-Fi-a dakle ovdje ugradili jednu takvu pristupnu točku da bi svi oni korisnici doma imali mogućnost korištenja besplatnog interneta i ovi zadnji radovi su iznosili iz proračuna nekih 40-ak tisuća kuna, a ako govorimo o svim ovim ukupnim radovima u paketu onda možemo reći da smo utrošili ovaj dom više od 150.000 kuna. Općina Križ do kraja godine nastavit će sa sustavnim uređenjem društvenih domova na svom području. Do kraja godine u planu još nekoliko zahvata, što zapravo podrazumijeva taj kontinuitet ulaganja u društvene i vatrogasne domove. Uskoro ćemo imati priliku vidjeti također novi strop u Johovcu, u domu sa novom stolarijom na domu. Nadalje, dakle, vrlo vjerojatno idu i novi sanitarni čvorovi u društveni dom Novoselec. Također radimo troškovnike za još 2 mjesna odbora, odnosno naselja, gdje bi trebali također ili uređivati dakle sanitarne čvorove ili neke druge zahvate koji su sad u prioritetu. Tako da evo, ulažemo kontinuirano, mislim da smo proteklih nekoliko godina zaista pokazali da nam je stalo do mjesnih odbora. Društveni domovi jedina su mjesta okupljanja stanovnika, a koriste se za potrebe dobrovoljnih vatrogasnih društava, ali i aktivnosti brojnih udruga te mjesnih odbora.